Poštovani dame i gospodo, poštovani pratitelji YouTube kanala Udruge za Vukovar i stranice Vukovar u srcu, dobrodošli na tribinu Vukovarska bolnica 1991. Pouka čovječnosti. Ovaj projekt Udruga za Vukovar započeo još prije 3 godine, organizirajući prvu tribinu koja je bila na temu civilni život u ratnom Vukovaru, zatim druga je bila Vukovar 91. grad pod zemljom, i treća je bila Vukovar 91. doprinos HOS-a. Čast nam je biti nam domaćin našeg 4. susreta povodom 30. obljetnice početka rada medicinskog centra Vukovar u ratnim uvjetima i stradavanja hrvatskih redarstvenika u Borovu selu. Treba samo spomenuti da je pokrovitelj ove tribine grad Zagreb. Na ovaj način ćemo ispričati jednu herojsku epopeju o Vukovarskoj bolnici 1991. i njezinih djelatnika, koji su nam svojim djelima pokazali pouke o čovječnosti i hrabrosti, dosljednosti u obrani ideala, domoljublju, vjeri, pohranjene u riznice cijelog čovječanstva. Najprije hvala vam lijepa svima koji ste se odazvali. Posebno nam je čast i zadovoljstvo predstaviti vam sudionike ove naše tribine. Najprije da pozdravimo i posebno na čast doktoricu Vesnu Bosanac, ravnateljicu Medicinskog centra Vukovar 1991. i sadašnju ravnateljicu Nacionalne i memorialne bolnice Vukovar. Zatim doktora Zorana Aleksijevića, kirurga koji je 1991. obavio 100 operacija i spasio na 100 života, danas voditelja odjela kirurgije i pomoćnika ravnatelja za kvalitetu. Docenticu Agnesu Aleksijević, operacijsku sestru 1991. danas pomoćnicu ravnateljice za sestrinstvo ili glavnu sestru bolnice, te predavačicu na fakultetima. Gospodina Sinišu Đurića, koji će nam ispričati kako je bilo djetetu s nepunih 8 godina proživljavati strahote u Vukovarskoj bolnici tijekom 3 mjeseca opsade, ali i što su ga ta iskustva naučila sada kada je odrastao čovjek i ima svoju djecu. Posebno nam je zadovoljstvo da je s nama jedan od autora zbirke svjedočanstava heroja Vukovarske bolnice, Vukovarska bolnica početnica čovječnosti, primarius profesor dr. Veljko Đorđević, čiji je naslov bio i jedan od motiva za ovu tribinu. Dobrodošli. Najprije ćemo postaviti pitanje svim sudionicima da nekako svatko iz svoje osobne perspektive podijeli s nama i okupljenima kako je to bilo do utorka 2. svibnja 1991. Što se sve događalo, što pamtite i kako je to utjecalo na vaš život. Pa ne znam, možda možemo početi s vama, doktorice Bosanac. Pa sve ono što smo doživjeli 1991. godine je duboko u mojoj, ja vjerujem, i svima onima koji su to proživjeli usađeno u našoj memoriji. Tako da, to se nikada ne možete zaboraviti. Sjećam se, naravno, 2. svibnja 1991. godine sam kao mladi specijalista, pedijata, radila ambulantu i kontrole djece i zapamtila sam to kad je u 12 sati na jednom počelo u čekolici omešanje, kad su počele zapravo telefonske informacije da se nešto strašno dogodilo u Borovu selu, da se puca, i kad su sestre koje su sa mnom radile molila da mogu ranije otići. Meni je točno tog dana na pregledu na kontroli bila kćer od Gorana Hadžića. I sjećam se te mame brižne i tate koji je po ljuti lak negdje podao tamo lamu čokoni čekati svoj dete. Uletio u ambulantu i rekao da mora odmah pogubiti ženu i djete. Ja sam rekao da djete mora do kraja pregledati i pričeka. I tako da tog dana zapravo smo shvatili na
neće se dogoditi krvavi rat i kod nas. Jer već prije toga smo znali šta se događa na teritoriju cijele bivše Jugoslavije, šta se događalo s rudarima na Kosovu, šta je bilo u Novom Sadu, šta se dogodilo kad su zatvorili generala Špegelja. Međutim, do proljeća smo mi imali prve višestranačke izbore i nadali smo se da će ipak neki politički pregovori uspjeti učiniti da se Hrvatska izvuče iz tog pakla velikosrpske politike na jedan uljuđen i demokratski način. Kad se dogodilo Borovo Selo, onda smo zapravo shvatili da to neće biti tako. Tako da smo bili svi vrlo zabrinuti. I od tog dana, pa nadalje, sve dok nisam postala ravnateljem u 7. mjesecu 1991. smo svjedočili da je svako toliko nestala osobite bolnice. Mnogi liječnici, medicinske sestre, srpske nacionalnosti, jednostavno se više nisu pojavili na poslu. Tako da nas je bilo sve manje i manje, a i djeca. I djeca su jedan put nestajala, sjećam se jedne male pacijentice iz Borova Sela koja je kod nas više preboravila svog mladog života nego kod kuće jer imala astmatski bronhitis. Znam je i dan danas je odrasla mlada žena. Mama njena je zvala panice i rekla da bi morala doći sa malom jer je jako teško disati. A da ne puštaju iz Borova Sela, nego tjeraju čamcem preko Vojvodine. Pretažem zašto vas ne puštaju, tražite da vas puste, da može dobiti lijekove. Ne kaže na delu, kažu da je vaša bolnica ustaška bolnica i nije se pojavila, otišla je negdje preko Dunava sa mama. Tako da svaki dan smo zapravo svjedočili s ovakvim situacije i dolazimo su sve teže i teže vremena u naš grad. Hvala vam lijepo na ovom prisjećanju. Docentice Aleksijević, ovo nekako davno ime je pred nas, pa da čujemo vaše sjećanje, nisu to lijepe teme. Što pamtite od prije 30 godina taj dan? Svake godine, ovih 30 godina, svakog 2. svibnja, mislima se vraćamo na poprišta stradanja. Svakako ono prvo što mi pada na pamet jeste Marko Mandić, koga još uvijek tražim, kolega od njih dvojice nestalih, za koga još uvijek nemam niti traga, koji je unatoč zabrani da saniteti prilaze Borovu Selu, u tom nekom terminu od 12 do 3, kada se sve to i događalo, uzeo je sanitetsko vozilo i zajedno sa Zlatkom Jurkovićem i sa Vesnom kolegicom, isto tako medicinskom sestrom, Balkert otišao u Borovo Selo. I nema riječi kojom bi se mi ovdje i cijela Hrvatska mogla zahvaliti tim ljudima. Ti su ljudi spasili mnogo života tog dana. Svi smo svjedoci da je taj dan došlo 12 rudarstvenika, ubijenih mučki, ali je došlo i 21 ranjenik dovežen u bolnicu. Ali ja moram, ne mogu se oteti dojmu, da ne spomenem i 13. rudarstvenika koji je tijekom dopodneva u jutarnjim satima ubijen kod Zadra, u mjestu Polača, Franko. Tako da, jednostavno, teško je, upravo tih dana nam je jako teško. Teško nam je cijele godine, svih 365 dana, nije nam lako živjeti sa svim tim. Evo, sigurno niti doktorica Semnića koja je ovdje, niti svima nama iz bolnice, koji smo svjedočili svemu tome.
Hvala vam lijepa, dr. Aleksijeviću, isto pitanje i vama, što je vama nekako posebno se urezalo u sjećanju tome dana? 30 godina je puno. Svi mi pamtimo na ovaj dan i sjećamo se nekih elementarnih stvari. Međutim, kad je gospodin Sartić prvi put kontaktirao u vezi ove tribine, od jedan put je taj film postao vrlo živ. Počeo sam se sjećati puno nekih detalja koji sam mislio da sam zaboravio. Mi smo još u travnju 1991. godine počeli primati ranjenike. Konkretno u travnju smo im primili 4 ranjenike. Tada smo bili bukvalno zgroženi ozljedama koje su imali. To su bile ozljede od pučanog metka. Nakon toga, u dogovoru sa našom ravnateljicom, smo prestali raditi hladni kirurški program. Primali smo samo hitne kirurške i traumatološke pacijente. Otpustili smo sve pacijente koji smo mogli otpustiti na kućno liječenje. Tako da je odjel bio gotovo poluprazan. Mi smo dolazili na posao i čekali. Čitali novine, gledali televiziju, slušali vijesti, komentirali što bi se moglo dogoditi, što se ne bi moglo dogoditi, kako bi smo mi voljeli da se dogodi. I onda je došao taj 2. svibanj, utorak, krasan dan, sunčan, kao što je bio i danas negdje većinom dana. Mi smo mi negdje već čekali polako kad ćemo ići doma, negdje oko 15 sati. I neko je povikao brzo u hitnu kirušku ambulantu. Koliko god nas je bilo, spustili smo se dolje u naš čujni suteren gdje je trafila hitna kirušku ambulanta. I tada su počeli stizati ranjenici. Upravo ovo što je Agneza rekla, našim sanitetom sa njih troje, naša dva tehničara i medicinskom sestrom, počeli su dovoziti ranjenike. Tada smo njih bili ponovno zgroženi nekim novim ozljedama. Bilo od puščanih metaka, bilo od eksplozivnih rana. Mi smo tada u tom trenutku već bili dosta spremni, tehnički spremni. Imali smo dovoljno lijekova, dovoljno krvi, dovoljno infuzija, dovoljno potrošnog materijala. U tom periodu smo bili, da tako kažem, još najbolje opskrbljeni tijekom čitavih 3 mjeseca borbe za Vukovar. I apsolutno smo tim ranjenicima mogli pružiti svu skrb koju smo i smatrali da najtrebalo dobiti. A usput smo se počeli učiti ratnoj kirurgiji. Niko od nas nije bio educiran za ratnu kirurgiju, niko nije znao kako izgledaju ratne ozljede. Dobili smo jednu knjižicu od glavnog sanitetskog stožera, u kom su bile neke elementarne postavke, što treba, kako postupati sa ranom, koje antibiotike treba davati, kako treba previjati rane. Ali to je tekst, to je pisani materijal, a druga je stvar kad vi vidite mladog čovjeka sa velikim i ružnim ranama. Mi smo mislili tada da je to bilo nešto jako strašno, jako ozbiljno, ružno. Međutim, dani koji su poslije toga dolazili, sigurno je da su nas apsolutno demantirali, da je najgore tek dolazilo, iako smo mi stalno mislili da je to svaki dan, da je najgore, da ne može biti gore. Čak sam ja jednom prilikom to i javno rekao, pa su mi se počeli smijeti. Svaki drugi dan su se posjećali da sam ja rekao 2-3 dana ranije da ne može biti gore. Svi ti ranjenici su logično zbrinuti, nakon nekoliko dana su bili pušteni na kućno liječenje, svi su htjeli čim prije otići kući. Mi smo tada sjedili i diskutirali o ozljedama, diskutirali o postupcima koje smo radili, što bi trebalo promijeniti, kako bi trebali se u buduće ponašati ako bi počeli dolaziti ranjenici. To je najkraće ono što se događalo na današnji dan i nekoliko dana kod ovog svijeta.
onome što se događalo kasnije, govorit ćemo nešto malo kasnije. Gospodine Đuriću, vi ste bili dijete, jeste li potisnuli sve te strahote koje ste doživjeli ili ipak pamtite nešto iz toga razloga? Pa, mislio sam da sam to sve potisnuo nekako u djetinjstvu, ali kada dođu dan sjećanja pogroma i žrtve Vukovara ili kada kao novinar kasnije ili djelatnik u turizmu posjetim ta mjesta, zaista se sve to vrati, možda i više nego što bi htjeli. I zaista evo moram priznati danas, čast mi biti uopće u kontekstu i na Bini sa ovim vukovarskim kolosima i heroinama, jer kao dijete sedmogodišnje ja sam malo toga znao, pogotovo za događanja koja su bila u bivšoj državi i izvan nje, kao što je doktorica Bosanac rekla, ali sam osjetio, kao što djeca vjerojatno osjete, tu neizvjesnost, strah koje su i roditelji moji imali, vidio sam njima u očima i nije to bilo niti malo lagano gledati, pogotovo evo, majka koja je bila djelatnica i zaposlenica u općoj bolnici u Vukovaru, svaki dan se vraćala i viđala je to sve što su spominjali i jednostavno nije bilo lako, a dijete, kao svako dijete na svijetu, želi svoje djetinjstvo, želi svoje igre i nekad kažem, nije bilo to sve razumljivo, ali sam osjetio i toga proljeća i ovoga svega što se dogodilo na današnji dan i u Borovu selu i kasnije i u ljeto i kasno jesen, jednostavno čovjek pomisli da je sve zaboravio, 30 godina je prošlo, ali ti osjećaji se vrate i jave i nije to ponekad niti teško, niti lagano shvatiti, jer jednostavno nije lako živjeti u Vukovaru i sjećati se svaki dan. Ljudi koji odu iz Vukovara, možda njima, ne znam da li njima lakše ili teže, ali mi koji smo tu, koji svaki dan vidimo i ljude koji su stradali, ljude možda koji su nekoga izgubili, njima zaista to nije lagano, ali ja vjerujem perspektive sedmogodišnjeg djeteta, jer užasna je stvar vidjeti, sjećam se kad smo izašli iz bolnice u tom konvoju, ja to često znam reći, ja doslovno nisam prepoznao svoj rodni grad. Znači, grad u kojem sam se svakodnevno igrao, je prolazio mostom preko Vuke, vozio bicikl, jednostavno sa sestrom šetao, išao na sladoled, to me toliko prestrašilo da ja taj moj rodni voljeni grad nisam prepoznao. I to mi je, kažem, taj osjećaj mi je do dan današnjeg ostao i često se, kažem, vrati, posebno za vrijeme sjećanja na žrtvu Vukovara i mislim da ću to nositi dok sam živ, a i svoje djece koje sada gotovo da su jedna čijeg je stara kao što sam ja bio tada 91. godine, njoj pokušao mi objasniti stvari, ali na način da ona to objasni i ne ulazim u detalje, nego jednostavno da su bili dobri ljudi, da su bili loši ljudi i kao uvijek u životu da su dobri ljudi pobjedili i upravo zahvaljujući ljudima koji su evo sa mnom na ovoj Bini, mi smo tu gdje jesmo danas i možemo pričati o tome. Evo, doktorice Bosanac, možda da krenemo od vas. Po čemu je Vukovarska bolnica bila od početka specifična, osim što je bila na kraju ili u početku Hrvatske? I kada ste vi zapravo shvatili da se sprema rad? Pa shvatila sam, kažem, nakon Borova sela, definitivno da će to biti jako teško izdržati. U to vrijeme sam ja bila tek pripravna da preuzmem vođenje odjela za pedijatriju i službu za zaštitu djece i omladine, da bi se to nekad zvalo u medicinskom centru Vukovar. Međutim, kako su dani odmicali, kako je agresija bila sve žešća, u početku na Borovo naselje, već u 7. mjesecu, i to naročito vrijeme, kad borovski radnici, oni koji su radili na remontu i drugi bi dolaze s posla, ujutru u 6, u 2 kad se vraćaju, već je bila bombardiranja. Bili su organizirani sastanci u Osijeku i u Zagrebu u ministarstvu kako da se pripremamo za ratnu situaciju.
Nedan od tih sastanaka sam krenula, međutim morala sam se vratiti jer su Vinkovci gorili. Vlakovi nisu vozili. Ali ipak, evo, u 7. mjesecu sam stigla do profesora Hebranta da vidim kakva je situacija, obzirom da sam kad sam imenovana VD ravnateljem medicinskom centra Vukovara, obišla celu bolnicu i vidjela da nam je ljekarna gotovo prazna, da nema ni se infuzije, ni sanitetskog materijala, što je bilo malo zapravo zaliha po odjelima, što su sestre sačuvale, to je bilo jedino. Sestre srpske nacionalnosti su sve to potajice odnosile u takozvanu ratnu bolnicu, u Bobotu i Stenju. To su te kasnije saznali. Pratili smo sve vijesti. Na vijestima novosadske televizije smo vidjeli da se oni pripremaju opasno za rat i agresiju i neki naši djelatnici su tamo se javno izjašnjavali da nisu mogli ostati u Vukovaru s ustašama, da su morali ići u Bogotu ili u Novi Sad. Tako da, na sastanku kod profesora Hebranga sam očekivala i dobila svekoliku podršku, ali tada je bilo tih dana upravo šok u ministarstvu, jer su upravo došle snimke patološki nalazi masakriranih civila iz Hrvatske Kostajnice. Primjer, Sturek je tamo sad bio direktor HZZO-a i nudio nam je svaku financijsku pomoć, mada u to vrijeme financijska pomoć nije toliko bila bitna, bitna je logistička pomoć generala Prodana koji je vodio skladište saniteta u novoj bolnici u Blacama i na Velesajmu. Dr. Husar su tamo ne primjeli i osigurali da nam konvojima stižu lijekovi potrošni sanitetski materijal tijekom kolova za već. Kad sam se vratila iz Zagreba, u Vukovaru još nije bilo tako razoren, pravi napadi bombama i projektilima su na sam grad počeli početkom kolovoza. Sjećam se jednog kolege našeg, on je bio specijalizant iz psihijatrije, dr. Šimubarac u Njemačkoj. I prvi došao u bolnicu dati otkaz, jer on to ne može podnijeti. Ima tu centri brata na kuću pala granata i pokupio se još u Njemačku. Tako da nas je bilo sve manje, a mi koji smo ostali, odlučili smo ostati u svom gradu sa našim braniteljima, našim narodom. Tako da, evo, uspjeli smo sačuvati puno ljudskih života uz jako malo opreme i resursa koje smo imali. A posebno smo bili specifični po tome što smo bili jedina bolnica u potpunom okruženju i druge bolnice su stradale, Vinkovci, Slavonski Brod, Pakrici, Gospići, Zadar. Ali su ipak imali put. Put za evakuaciju ranjenika i put za obavu lijekova i sanitetskog materijala. Bio je nekako plan u ministarstvu da bolnice koje su baš na prvoj crti se moraju evakuirati negdje u Dublji dio, u Pozadinu, tako recimo su formirani Mikanovci kao ratna bolnica gdje se dio Vinkovačke bolnice evakuirao. Ali mi smo odlučili ostati jer nemamo se kuda evakuirati, jer da smo se mi tada evakuirali, Vukovar bi je ratno pao za mjesec dana. Našim braniteljima i našim civilima koji su sačuvali ovaj grad je puno značilo što imaju bolnicu i što znaju
da ću uvek tamo dobiti sve koliku pomoć, da ću biti sigurni u našim podrumima koliko smo mi sami, da ću dobiti dobri obrok i sigurno sam svoj život. A tamo smo bili ispredivični. Doktor Aleksijević, koji ste spomenuli da je zapravo svaki dan bilo sve gore i gore. I onda kad ste mislili da ne može biti gore, bilo je gore. Bilo je dana kada je bilo čak i 87 ranjenika u jednom danu, u zapravo nekom onim uvjetima, odnosno uvjetima gdje gotovo pa nemoguće raditi, kao što je posvjedočila doktorica Bosanac. Kako je bilo, evo, izdržati taj pritisak? U pitanju su životi, a zapravo evo, nemate ono najprije najosnovnije, niti sredstva za rad, niti dovoljno ljudi. Tako je. Kao što i ravnateljica rekla, kad je ona preuzela ravnateljstvo, to je bilo već gotovo konac jednog mjeseca, do tada je bolnica već bila gotovo ispražena, znači u centralnom ljekarni nije bilo gotovo ničega, krvi na transfuziji gotovo ništa. I upravo ona je veliku stvar napravila sa tadašnjim ministrom zdravstva profesorom Hebrangom, kada su organizirane mobilne kirurške ekipe, koji će dolaziti u Vukovar, biti dva tjedna, a sastojali su se od kirurga, anestezijologa, instrumentarke i anestezijologa, anestezijološkog tehničara, da nam budu na ispomoću. I pored toga, bilo je dogovoreno da će evakuacija ranjenika biti redovita i da će se donositi redovito potrošni medicinski materijal. To je tako bilo u početku. I to je bilo jako dobro. Međutim, već 13. kolovoza je granatirana bolnica drugi put. Prvo kolovoza prvi put, drugo kolovoza drugi put, kada su nam uništene operacijske sale koje su na drugom katu. Tada smo se mi spustili kat niže i koristili ginekološke operacijske sale da bi nakon nekoliko dana i one bile oštećene i više neupotrebljive za dalji rad. Mi smo u više navrata pacijente koji su tada bili na kirurškom odjelu sjeli dolje u suteren, da bi nakon nekoliko dana misleći evo sad je primire, sad je stalo, ponovo vraćali gore. Tako da smo se više puta sjelili sa drugog kata, mi to zovemo podrum, to je u stvari naš suteren. Naravno, pored toga smo sve te prozore u suterenu pokušali zatvoriti sa vrećama pijeska, sa ubicama drveta, međutim to je jako brzo uništeno, tako da, kako je rekao doktor Njavro, radimo u vili propuh. Svi mi kažemo da je napad na Vukovar počeo 24. 25. kolovoza. Ja ću vam sad reći precizni podatak da je do tog 25. kolovoza u Vukovarsku bolnicu primljeno 237 ranjenika. Znači već jedna velika, velika brojka koje bi se svi trebali zabrinuti, a rat, da tako kažemo, pravi rat, prava opsada grada nije ni počela. Suđujem se reći da svaki dan je bio sve teži. Velika nam je pomoć bio doktor Husar koji je 29. kolovoza odveo 36 ranjenika. To je bio sjajna stvar, pritom je donio nešto lijekova, nešto vanjskih fiksatora. Imao sam se ja obradovao, jer imao sam samo 6 vanjskih fiksatora. Za vašu informaciju koji niste traumatolozi, to vam je za 6, recimo, potkoljenica. I gotovo, nemate više ništa. Ali ne možete reći, jer sad ja nemam ništa i što ćemo sad, nešto morate raditi. Tako da i to što je dr. Husar napravio koncem kolovoza, to je za nas bila sjajna stvar. Međutim, najveći problem je bilo kako se organizirati, gdje se organizirati. U našem suterenu smo imali nekoliko specijalističkih ambulanti, hitnu kirurgičku ambulantu, rengen, laboratori, jednu veliku čekavnicu.
apsolutno neprimjeren prostor za bilo kakav, a neću reći ozbiljan rad, jer to je čak i prekrupna riječ. Pored toga, doktor Javrov je rekao, on će izabrati onu malu prostoriju, to je jedna malena prostorija koja je bila predviđena samo da se u njoj napravi nekakva mala obrada rane. To je bio jedan operacijski stol koji je tada bio star 50 godina, bila je jedna obična lampa, nikakva operacijska lampa. Tu naravno nije bilo niti priključaka za sukciju, niti za elektrokauter, niti za plinove. I naravno prozore koji su bili čitom širinom. Kaže, ti izaberi gdje ćeš. Nisam imao gdje izabrati, nego sam ispraznio gipsovnicu. Sam mislio da mi je to najprikladniji prostor. Tu stavio jedan ležaj i to je bio kao operacijska dvorana. Drugi problem je, su bili kadrovi. Ovo što je ravnateljica rekla, svakog dana nekoga nema. Ali, kirurgija je vrlo jednostavna stvar. Kiruzi ne pričaju puno. Kiruzi puno pričaju u sali sa skalpelom u ruci. A kad izađe iz sale, svi pričaju jako malo. Tako je doktor Njavrak jednog dana rekao, on će raditi trbuhe, a ti ćeš raditi sve ostalo. I to je bio sad naš organizacijski dogovor za čitav rad. Možete misliti kako mi je bilo, s obzirom da sam ja tada imao 34 godine, 6 mjeseci specijalističkog staža. Još uvijek sam se borio sa nekakvim tamo osteotomijama kuka, sa nekakvim tamo autorima, ovim ludim nekakvim infekcijama skeleta, što sam morao sve naučiti na specijalizaciji. A ove stvari, kao što sam im u uvodnom dijelu rekao, niti nas je ko učio, niti nam je ko ikad pokazao, niti objasnio, niti bilo kakve natuknice dao šta bi trebalo raditi. A onda i s kim raditi. Kaže, naravno, nađe ekipu. Koga da nađe? Našao sam doktora Spajića koji je tad počeo specijalizaciju iz urologije, da mi bude asistent. Našao sam jednu mladu sestru koja je radila na uho, grlo, nos, koja nije bila instrumentarka, ali je bila moja supruga. Pa sam imao nekakav kratak tečaj instrumentiranja i to je bila ekipa. Velika stvar je bila kad je došla posljednja mobilna kirurška ekipa iz Zagreba i Osijeka, koju je bio doktor Vlaković, dječji kirurg iz Klaićeve, doktor Kušt, anesteziolog iz Klaićeve, doktor Kratov, anesteziolog iz Osijeka, dvije medicinske sestre, Vesna i Zorica, odnosno Zorica bila anestetičarka, Ante Arić, medicinski tehničar, doktor Jelinčić, koji je tada bio specijalizant na Rebru iz kirurgije i koji je došao kao vozač, jer nije mogao dovesti jedno vozilo koje je krenulo prema Vukovaru, pa se on ponudio i oni su došli na 15 dana, ostali su s nama 2 mjeseca. Zašto je to bila velika stvar? Upravo zbog toga što smo mi koncem, neposredno prije nego što će oni doći koncem kolovoza, ostali bez jednog anestezija. U 3 anestezijologa koji smo imali, svi su otišli i ostavili nas na cijelju da nisu došli doktor Kušt, doktor Kratofil, sve ovo što smo mi radili bi palo u vodu. I ovim putem njima veliko hvala. Doktor Kušt je, nažalost, preminuo. Doktor Vlaković, koji je bio vrhunski dječji kirurg, je bio zatečen velikim i ružnim ozljedama. Međutim, maksimalno ovo je dao i on je, nažalost, u među vremenu i poratnim godinama preminuo, ali i njemu puno hvala. Pored toga, trebalo je
organizirati ko će se brinuti za ranjenike nakon operacije. U mojoj struci operacija je samo početak priče, za koje slijede dugotrajna previjanja, dodatnih obrade rane, antibiotska terapija i po 4, 5, 6 dodatnih operacija. Ja sam jednom prilikom negdje početkom listopada rekao doktoru Njavi, e sad, rekao, kad bi sve stalo, ja bih ove ranjenike imao na leđima i brigi još do mirovine koliko ima posla, da bi se do kraja svi izliječili ili zaliječili. Međutim, u svojoj toj situaciji, jedino što mi je ostalo na raspolaganju, bez da ih imalo kudim, ali ih evo ovom prilikom i zahvaljujem se i diže ih u nebesa, to su doktorica Cemenić i pater Smiljan Barešić, koji su im bili glavni za terapiju, za previjanje ranjenika, onda kad ja nisam imao prilike doći i pogledati. To je bilo kako je vrijeme prolazilo sve teže i teže. Ovo što ste vi spomenuli, 87 ranjenika drugog kolovoza, to je došlo u nekoliko sati. To je bio jedan od onih žestokih napada kad su oni pokušavali ući u centar grada, kada je puno ranjenika, puno branitelja stradalo, puno civila stradalo. I sjećam se kao jučer, evo, to mi se sad nekako pale lampice, ne znam, uzim profesor Đorđević to bolje objasnio meni zašto mi su jedanput pale lampice nekako, pa se sjećam gdje je ko ležao, kako se zvao, gdje je bio ranjen, ne znam zašto mi to jedanput iskače iz tamo tih nekakvih vijuga. Poslije toliko godina i bio je dugačak ovako hodni prema rengenu, sa jedne i druge strane po podu su ležali ranjenici, dođe dr. Kratov i kaže: svi imaju spinalnu anesteziju, nikoga ništa ne boli, imaš 5 sati da ih svi izoperiraš. Onda su tu gipsonu ubacili još jedan drveni stol. Na susjednom tom stolu je dr. Vlaković i dr. Jelinčić su pripremali i obrađivali rane. Ja sam naprvo stavio fiksator i radio rane, onda prelazio tamo, onda su mi mijenjali. Ima tako. Tako radite, ne znate koji je dobar dan, ne znate koji je dobar noći, ne znate jeste umorni, a više na nogama ne možete stajati, ne znate kad ste jeli, kad ste spali, ali jednostavno, kad dođe sljedeći ranjenik i sve to izbrišite, adrenalin valjda skoči gore, morate se koncentrirati što bolje to napraviti. Da, nije taj jedan dan bio tako jednostavan, u sljedeća 3 dana je stiglo još 107 ranjenika. Svi ste vi vidjeli one fotografije, svi ste vidjeli one filmove, ono prenapučenosti u tom našem, toj našoj čekaonici gdje smo jednostavno ostavljali te teško ranjene branitelje, civile, gdje god smo mogli. Bilo ih je svugdje, vjerovali ne. I po podu su na nekama ležali, ili su sjedili po dvojica u krevetu, bilo je, je godin, bilo malo mjesta, jer stavite madrac negdje, pa samo negdje ga morate staviti. Nakon toga te ranjenike treba previjati, treba ih je previjati 2-3 puta na dan, pa kad sam počete iscrpljivati rezerve materijala za previjanje, onda smanjite na jedan put na dan, onda pređite na svaki drugi dan. Ono čime se ponosimo, to je da smo se borili za svaki život, za svaku ruku, za svaku nogu. Primarnih amputacija je bilo, dr. Javo i ja smo izračunali negdje poratnih godina, 1,7%. Upravo zato što nismo htjeli odmah raditi primarne amputacije, nego smo išli pokušati spašavati i ono što bi možda bilo nespojivo sa ostankom. Često puta smo ju uspjevali, mada nismo znali kako i zašto, ali nas je to potaknulo da nastavimo u tom smjeru. Jedan bitan podatak je da je smrtnost u Vukovarskoj bolnici. A smrtnost se računa tako da oni koji dođu živi u bolnici, ne oni koji
poginu na licu mjesta ili ili umru prilikom transporta, nego oni koji živi budu došli u bolnicu. U Drugom svjetskom ratu je to bilo oko 20%. Isto tako, oko 17-18% je bilo u Koreji i Vijetnamu. Vjerovao li ne, u Vukovarskoj bolnici je bilo 7%. Zašto je to bilo? Upravo zbog toga što je Vukovarska bolnica bila na pravoj crti bojišnice, potpuno okruženju, to znamo, osim tog uporanog puta koji je trajao dok nisu pali Bogdanovci. Ali ono što je najbitnije za hirurgiju, to je što su ranjenici promptno, brzo dolazili nakon ranjavanja u Vukovarsku bolnicu. Često puta i na rukama, jer nije bilo više kako je grad, bilo se više uništen i nisu više imali ni vozila kako bi bilo vozila. I upravo ta je stvar za kirurgiju ključna. Pored toga, hvalimo se što nitko, ne samo u Vukovaru, nego u Hrvatskoj, nije imao tetanus. To su velike, velike stvari koje je profesor Njavro objavio u svojoj knjizi o ratnom sanitetu i koja je za čuđenim čitana recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, pogotovo kod ovih veterana koji su prošli Koreju i Vijetnam i tako dalje. Evo, gospođa Aleksijević, ako nam možete reći kako ste se odlučili uopće ostati u takvom gradu, takvim uvjetima, pa čak i preseliti u bolnicu, kad ste vidjeli da nema smisla ići svakih par sati od stana do kuće, jer su vas non stop zvali i vas i supruga radi veliko preradnika. Upravo tako. Kada se dogodio Pakrac 1.3., mislila sam da je to daleko i da se to nama neće dogoditi. Ni u primisli to nije bilo. A netom nekih mjesec dana poslije događaju se krvave Plitvice. Prva žrtva, Josip Jović, još 9 ranjenih. Pa isto tako sam promišljala o svemu i jednostavno neće se to nama dogoditi. Mjesec dana poslije događa se krvavo Borovo Selo, o čemu evo danas cijeli dan i govorimo, prisjećamo se svega toga, uspomenu svega toga. Tada sam u stvari osvijestila činjenicu da tu našu Hrvatsku samostalnost ćemo platiti životima. Ili ono kako bi Sinišina mama kazala, a i napisala u jednoj knjizi koja se zove Vukovarska sjećanja, čiji naslov tog grada nosi tko će ostati ako svi odemo, tko će braniti ovaj grad. Nisam nikad bojila o tome ostati ili otići, pogotovo što je gospođa ravnatelj kazala, mahom su odlazili od negdje cirka oko, jer su brojke različite, pa ne bi baratala brojka, ali recimo oko 950 ljudi koliko radili u medicinskom centru, duplo manje i još manje nas je ostalo raditi u toj istoj ratnoj bolnici Vukovara. Pa primjera radi, negdje oko 350 sestara je radilo u medicinskom centru, ostalo nas je u ratnoj bolnici Vukovar 1991. svega 130. 98 je prognano. Danas nas, usput rečeno, u bolnici radi svega još 10 medicinskih sestara. Jedna od njih je i Sinišina mama, Ružica Đurić, koji isto tako, ali svi mi je dao veliki obol i ostavila dio sebe u toj ratnoj bolnici. Gospodine Đurić, evo, vi ste se malo prisjetili toga kako se doživljavali to dijete. Što su vaši roditelji, evo, vaša majka spomenuta, gledala je i činila je što je mogla da bi spašavala živote. Kako su roditelji čuvali svoju djecu, koliko je to moguće od svih tih strahova, od svega toga što su djeca neminovno proživljavala? Vem da nisam mogla shvatiti što se sve točno događa. Kako je vaša majka očuvala vas od svih tih strahova, kako vas je hrabrila da će biti bolje? Je li vam ostalo to u sjećanju
pa ipak neka toplina, neka dobrota u tim teškim trenucima. Pa ja vjerujem, evo, svi koji su roditelji, trudimo se, ja sam blagoslovljene dvije kćerkice, trudimo se tu djecu zaštititi od svijeta, od svega negativnoga. Kada padnu, kada udare koljena, mi želimo na neki način umanjiti tu bol. Ali evo, kada se sjetim te 91. godine i već ljeta pa i jeseni, kada smo, kao što je bilo spomenuto, i preselili praktično u bolnicu, otac je bio na ratištu, majka je bila, čuli ste, svi radila u kojim uvjetima, ako se mogu to uopće i nazvati uvjetima za medicinsko osoblje. I dvoje djece, moja sestra koja je 3 godine starija od mene, smo bili zajedno u toj bolnici. Zaista je pitanje na koje ja nemam odgovor. Ne znam kako je ona mogla to sve raditi kad slušam ove priče i još brinuti se za dvoje djece. To, evo, kažem, ne mogu ja nekako smisleno i racionalno odgovoriti, jer to sve što se dogodilo i kada se otac vratio ranjen sa bojišta, u tim uvjetima još imati dvoje djece, jer, kažem, kao što je spomenuto, strahoviti broj ranjenika svaki dan dolazi i to nije bilo, ja vjerujem da su svi se brinuli za sve i radilo se ne 8, ne 12, nego i nekoliko dana bez prestanka. Neka, kako kaže ona pjesma, pamtim samo sretne dane, čak i u tim uvjetima bilo je lijepih stvari, bilo je igre. Sjećam se, evo, čak i ova fotografija na plakatu. Nju sam nedavno, baš kad sam nešto istraživao o djeci u Vukovaru, ratnoj djeci u Vukovaru, naišao na fotografiju djeteta koje leži u bolnici na tom improviziranom krevetu i čita nekakav strip novine, što li već. I učinilo mi se to zanimljivo i onda mi je baš majka rekla da je to fotografija mene, jer to sam ja 7-godišnji dječak i sjećam se kada, jel, te 91. godine jako sam volio čitati i onda su gardisti, kada bi se, ne znam, dogodilo nešto da je neka trgovina bila pogođena granatom ili slično, naravno bi se pokušao dosta toga donijeti što hrane, što ostalih stvari u bolnicu i onda su uvijek gardisti dolazili i govorili su gdje one mali što vole čitati stripove, meni su donosili stripove i često je ta žarulja, kakva god slaba bila, gorila cijelu noć i čitao sam i to je možda, evo, kad gledam iz perspektive odraslog čovjeka, bio nekakav bijeg, kasnije se ta, jeli, ljubav prema pisanoj riječi i knjizi zadržala, ali zaista, evo, i otac i majka su nadljudskim naporima, ja vjerujem, pokušali zaštititi svoje djecu od tih svih strahota, jer, evo, kažem, kako ono, često čujemo, vidjet ćeš ti kad budeš roditelj, kako će ti biti, kako ćeš ti neke stvari podnijeti. I mislim da, evo, sad nekakva emocija u mom glasu, vjerujem da je prisutna i osjeti se kada se sjetim tih stvari i nije niti malo lagano bilo, ali vjerujem da su oni, kao i svi roditelji, pokušali najbolje što su mogli u datom trenutku. Evo, ja kažem, i u ovom trenutku, a i svaki dan od toga dana, ja im se zahvaljujem na to. Samo još jednom kratko, bili ste djeca i vi, vaša sestra, koja je 3 godine starija bila, djeca koja se ne može objasniti da ne smiju ulaziti, dirati u prostore gdje su radnici i tako dalje. Kako ste se s tim nosili? Je li vas bilo teško, tako kažem, ukrotiti, odnosno držati vas na jednom mjestu? Pa, kao i svako dijete, ovako, dosta sam bio živahan i nije dijete lagano, pogotovo ako mama radi, ne znam, 12 sati u komadu, tata je negdje na bojištu, ne znamo, nismo ni čuli ga, ni vidjeli danima. Jednostavno, igrali smo se, vjerovali bili ne, lovili smo se po tim hodnicima, igrali skrivača. Vidio sam neke stvari, nešto 7-godišnje dijete ne bi smjelo vidjeti, nego što, ja mislim, niti jedna odrasla osoba ne bi trebala vidjeti za vrijeme svog života i teško je, kažem, kada gledam iz ove perspektive, ali ja vjerujem svako djete kada gledamo i dokumentarce, ne znam, bilo koje ratno događanje, ne znam, Somalija, Ukrajina i ne znam, neke druge, neka druga žarišta ratna, kada vidim tu djecu, svako dijete ovoga svijeta, koliko god to nama teško bilo shvatiti, želi normalno djetinjstvo. I u tim nekakvim nenormalnim uvjetima, evo, čak i ovo vrijeme
globalne pandemije, kada govorimo o tom nekom novom normalnom, nama je onda bilo sve nenormalno, a tako normalno. Znači, sjećam se jedne situacije, nakon 8. mjeseca kada su ta granatiranja postala baš izuzetno česta, izuzetno obimna, dogodilo se neko razdoblje, da li je to bilo primjere, da li je to jednostavno bila situacija kojom taj dan je bio lijep dan, nije bilo granatiranja, nije bilo bombardiranja. Majka me nakon ne znam koliko dana i tjedana htjela izvući malo van na zrak, da dođemo do nekog prozora, da izađemo u dvorište, da udahnem svježi zrak. I evo kažem, to nikad neću zaboraviti, meni je pozilo, doista mi je fizički pozilo i rekao sam, mama, se možemo vratiti u podrum, meni nije dobro. Znači, meni je pozilo, da li ne znam, postoji neka fizička reakcija, ali od te količine svježeg zraka, ja sam navikao vjerojatno na taj ustajali zrak prepun, ne znam, ugljičnog dioksida i svega ostaloga, manjka kisika što je bilo tada, jednostavno u tim nekakvim normalnim, zapravo nenormalnim uvjetima koji su svi bili, djeca su pokušavala što djeca uvijek pokušavaju, imati normalno djetinjstvo. I ne znam, iz ove perspektive, koliko god to strašno zvučalo, ali kao odrastao čovjek, mislim da me to iskustvo nekako naučilo da budem bolji čovjek. Ako to mogu tako reći, da mogu cijeniti neke stvari i zaista evo, ne znam ako to možda neko neće shvatiti, ali ja svaki korak po ovom gradu cijenim. Znači danas kad napravim 21. stoljeću, sjetim se oni koji nisu više s nama. Evo, moj otac imao sreću, pa je preživio, ja se ispričao, malo me emocije sada. Ali, kažem, cijenim svaku osobu koja je dala život i svoje zdravlje da bi mi mogli ovdje sjediti. Hvala ti, Siniša. Ravnateljica Bosanac, da li možete reći takvim nedavnim uvjetima koji su se spremali, kako ste vi organizirali posao s toliko puno ljudi, s toliko puno, do tada je bilo 950 djelatnika, onda se to smanjilo jako, bez vode, lijekova, hrane, bez kojih ste vrlo brzo ostali. Čak ste vi u jednom trenutku uzeli sami kanistri odlični po vodu. Čujte, prvo, važno je bilo to da oni ljudi koji su ostali su skupa oko 350 naših djelatnika, dobre smo liječnike, dragovoljce koji su s namjerom nam došli pomoći, a osim toga imali smo dosta u logistici tehničkog osoblja koji su bili supružnice naših medicinske sestara ili djelatnice u kuhinji i tako. Tako da, formirali smo još u 7. mjesecu kad sam poslala ravnatelj krizni štab bolnica. Doktor Njavro je vodio cijelu organizaciju ratne kirurgije. Glavna sestra kirurgije je tad bila gospođa Binacija Kolesar, odnosno sestra Biza, tako je svi znaju, koja je zapravo jako vješto organizirala smjenski rad svih sestara i pomoćnog osoblja. Tako da, mada često puta nismo znali da će se neko uopće pojaviti u smjenu ili neće. Tako da su sestre koje put radile ne 12 sati, nego i 24 sata i više, samo su imala nekoliko sati odmora, a i dok su imale malo odmora, mogla su negdje malo sjesti ili stojački se odmarati ili samo trebalo minuti za radnike. Ono što je važno ovdje za reći, mi smo u potpuno na te naše bolnice, zaista svi živjeli kao jedna obitelj. 13.9. je Šoko bio rađen grad, već nam je dvoje djelatnika poginulo, koji su samo zato što su izašli u bolnice poginuli od granata. Tako da sam donijela zabranu da više niko ne može napuštati bolnicu. Da mogu dovesti svoju supružnicu i djecu u bolnicu, a da napuštenje bolnice nema. Za one koji nisu to mogli prihvatiti, mogli su odmah
vratili. Mada većina ljudi to prihvatila, tako da smo svi praktički više od dva mjeseca živjeli u bolnici. Osim liječnika koji su bili angažirani u hitnoj medicinskoj pomoći, vozači naši, doktor Obilova koji je bio zadužen za logistiku i snabdjevanje i njegovog vozača Gavrić Rakana koji svaki dan izlazio i mene osobno koja sam izlazila svaki dan, svi drugi su nam zadnji. I zapravo smo na taj način uspjeli sačuvati živote i naših liječnika medicinskih sestara i njihove djece. Recimo, u Lajnici je bila puna djeca. U dogovoru sa Marinom Vidićem su se formirala ta civilna skloništa, sa kojima smo nismo imali ingerenciju, tako da u svakom skloništu bio jedan od liječnika i medicinska sestra koja je primila za ta skloništa. Ali kad je djeca žele za igranjem i za igračkom pobjedu u svoj stan, recimo na Lajnici, onda nam se dogodilo da nam je tog jednog dana dovedeno 13 djeca koji su izvojili tako teško ranjeno da su preminuli. Zato su pobjedili s tog skloništa na Lajnici. Naši djeca koji su bili u bolnici nisu smjeli da morali tu ostati 3 mjeseca, nisu uvijek ni sunca, ni zraka, imali su te neke lampice na agregate i svijeće, kao i ranjenici i sve skupa, ali su, evo, se čuvali svoje živote, sigurno da sjećanja uvijek ostaju i da ćemo uvijek o tome moći razmišljati kako bi bilo ovako i onako. Ali zapravo to je naše iskustvo, naša povijest, moramo se naučiti živjeti s tim. Što se tiče logistike, tvornica Borovo je imala agregate, imala je dosta dobru organizaciju u Borovo komercu jedne velike dvorane, gdje su mogli peći kruh i zbrinjavati bolesne ranjene civile, tako da smo mi tamo formirali rezervnu ratnu bolnicu i neke naše lakše ranjenike, odnosno ranjenike koji bi nakon operacije mogli ići sad na njegu kuće, obzirom da kuće nemaju, onda su bili transportirani u Borovo komercu. Tamo su imali vešničku skrb i skrb medicinskih sestara. I to je sve dosta dobro štimalo do zadnjih mjesec dana kad nije potpuno zapravo palo priljevo i kad više nismo mogli tamo evakuirati naše ranjenike i oni dovoziti k nama ranjenike iz Borova naselja. Tako da evo, snalazili smo se svakako. Improvizirati se sve može, može se crpiti vodu iz okolnih bunara, perforirati i koristiti za kuhanje, a ono ko nismo mogli koristiti za kuhanje, žene u pionjeru, za kuhanje koji pravite krvave plakte i komprese, da bi mogli sterilizirati oko toliko da imamo za sljedeći dan. Što se tiče prehrane, isto tako, postala je jedna vojna kuhinja u policiji. Policija je bila tamo gdje sada su, u tom dvorištu su imali te velike kontale gdje su spremali prehranu. Mi smo u našu kuhinju, podrumu, stare zgrade imali dva štednja kada su žene kuhale. Kupale smo tri obroka za ranjenike, to je to. I mlijeka dok smo imali mlijeka u prahu, u čaja i za ručak u lije i ulaše. A zaposlenici su opijali koliko je bilo, koliko su stigli i koliko su uopće imali tega za jesu, da li je oduživljali smo. Struje više nije bilo voda, izborila su ove električare iz elektre, pokušavali prespojiti stanu struju kad je bila razarana. Dovukli su nam agregate tako da smo imali
osnovne agregate koje su nam bili nužni. Crpili smo iz svih pumpe kad se moglo. Benzin za te agregate. Tako da, kad čovjek ima volju, kad ima, onda ima snagu, a kad ima znanje, onda se može sve improvizirati. Doktor Aleksijević se možda sad nije sjetio, ali ja se sjećam kako je, kad je imao ranjenika crtao papiru na olovku, olovku na papiru kak je mu trebao fiksator. I to su metalci u Borovu napravili čepka, te fiksator, donili kakav listi, stabilizirali, da bi on mogao graditi. Tako da su svim našim ranjenicima zaista pruženi najbolji mogući uvjet. I zato sam jako ponosna. I kad je došla bolnica Mešo Zagreb, kad je izbio rat u Bosni, onda su oni koji su sve znali, Amerikanci sve znaju, zvali Njavro i mene tamo jedan sastanak, da mi njima ovako pričali na tribini, kako smo mi to radili u Kobaru. Kad su mi došli, a to je bilo tamo na onom dresu najvatom, u tu njihovu ratnu bolnicu, to je sve bilo po šatorima. Ali unutra, to je agregata, to je dobro, to je svjetlo. To je prava ratna bolnica koju mi nismo nikad mogli zamisliti. Imali su satelitske veze, oni su mogli snimati ranjene tele. U Zagrebu slati preko satelita u Ameriku da pretumačeni odatle. Ono što naravno mi nismo mogli ni zamisliti, a ipak su imali lošije rezultate nego mi. Zašto? Zato što njima trebalo da njihove ranjenike iz Sarajeva 3 sata avionom dovedu u Zagrebu, pa njih tamo leče i dijagnosticiraju, a vaši ranjenici su imali sreću da imaju nas 15 minuta nakon ranjavanja. I onda smo o tom razgovarali, i onda su me spitali i savjet šta bi oni mogli napraviti da imaju bolje rezultate. I onda smo doktor Njavro i ja oba dvoje odmah rekli da kad spremaju svoje ranjenike za neki rat, da svakom stave u ruksak po mjeri izmjera fiksator za gornje i gornje ekstremitete. Oni su se iznenadili pa kažu da bi bilo taj skupo. Ako šalješ to mi kao rat, to mi tako moraš opremiti. Jer ako on ostane invalid, onda će i za njega, i za sve, celo društvo. Tako da, eto, to su sve naše radne iskustva. Ono što je važno kroz sve te dane isto istaknuti, da se nikad nismo ni trenutka mislili predati. Mi jesmo apelirali, Siniša Glavašević preko Hrvatskog grada i njegova ekipa, a mi to je branjeni. Ja iz bolnice sam svaki dan pisala apele, koje je ovaj Mladen Paković mi me položio na kopije u knjigu jednom sa perama, zato što to što ja pevam po danima, onda točno se sjetiš svega i koliko je bilo ranjenika, kako smo ih tretirali, a sve kroz te apele da prestanu na nas tako i pomoći. Međutim, te apele naravno niko nije uslišio, pokušali su reći momice, je organizirao 9. mjesecu i organizirati evakuaciju djece. A naše djeca, koja su bila već 2-3 puta evakuirana na more, s mora, roditelji koji su odlučili ostati braniti svoj dom i su više htjeli dati svoj djeci. Tako da mi nismo imali, a oni su tražili ulice da mi samo djecu pokupimo i pošaljimo van. Mi nismo imali nikoga djece da bi mogli evakuirati, jer roditelji nisu dali svoj djeci. Spakirali smo autobus sa babicama, instrumentarijem, da pokupimo trudnice da ih vodimo van. Jedna trudnica mi je htjela ići drugova, htjela ostati od svog muža. Vodio bi svoje kuće, od nas u rađalu, u skloništu. Tako da smo zapravo sve živjeli kao jedna obitelj, nismo se dali.
nismo dali naš dom do zadnjega, dok nas nisu totalno uništili i u toj svojoj mržnji bijesu poletili. Izmanipulirali među nabavi crveni križ evropske promatrače, poletili napravili masakr. I na našim ranjenicima smo izgubili civilnu kartu. Zato je dan danas imamo među svim nastavima od Domovinskog rata najveći broj nastavih. Mi ukratili. Dr. Aleksijeviću, dolazili su, spomenuli smo ranjenici, ali mi smo rekli da su to bili ljudi i hrvatski branitelji i civili svih nacionalnosti, ali da je bilo i neprijateljskih vojnika. Vi ste spomenuli adrenalin, da niste znali ni u koje doba dana, niste ni jeli, jeste li spavali, ali što je još bilo što vas je zapravo držalo, što vas je motiviralo, što je činilo da ne radite razliku između vaših i njihovih, između onih kojima se može toliko toga zamiriti, predbaciti, zbog koje se može mrziti. Kako ste, evo, otkuda ste crpili tu snagu, otkuda ste crpili tu ljubav prema svakom čovjeku? Svako od nas je mogao otići iz grada. Svako od nas je mogao, bez obzira što je bio po profesiji, gdje je radio, gdje je rata, pa evo, ako hoćete i po nacionalnosti. Oni koji su ostali, koji su odlučili ostati, oni su znali da što smo ostali. Mi kao prvo imamo svoj poziv, da smo liječnici. I moramo misliti i na etiku i na moral. Onda kad još svemu tome dodate i požrtvovanost i nesebičnost i pa i domoljublje, naravno, onda ne treba nam više motiva da biste ostali, da biste pružili i više nego što možete. Jer ja zasigurno, vjerojatno, da ću se ponovo mogu vratiti u te godine pitanje da bih imao toliko snaga i toliko ideja. I pogotovo... pogotovo kad je došao 9. mjesec. U 9. mjesecu smo primili 499 ranjenika. U 10. mjesecu 660 ranjenika. To je već bilo strašno. Što je strašno? Strašno što ih ne možete liječiti kako hoćete. Nemate krvi. Doktor Zujović koji je kao dragovoljac došao u toj posljednji novinu kiruškoj ekipi i išao po skloništima, uzimao krv, uzimao ljudi koji su radili u bolnici da bi koliko toliko nadomjestio onima koji imaju baš jako nemaju. Nemate antibiotike širokog spektra, ali da ih imate, pa, teško da bi vam moglo pomoći kad nemate mikrobiologiju, da možete uzeti obrisak pa da znate koji antibiotik trebate dati. Ja sam često puta gledao, mirisao rane, pa po tome nekako prosuđivao što bi moglo biti. Onda nemate ničega. Onda rekao sam već da više ne previdjamo ni dva put nadal, nego previdjamo na drugi ili treći dan, da bi bar koliko toliko neke stvari održali. A onda se sjetim da sam negdje u povijesti medicine, tamo više ne znam na kojoj godini, neki dosadan predmet koji nikova da ne slušamo, svi spavamo i listamo neki tamo seminar ili nekako za ispit. Sjetio se nekakve priče o hipertoničnoj otopini. Uzmete ovako u običnu vodu, dodate unutra malo više kuhinske soli i time previjate ranu. Naravno, zbog razlike u osnovnom imunitetu, rana se čisti, izvlači se sekreti s njima i bakterije, detritus i sve ono što ne valja. Međutim, to žestoko peče. Osoblje su mi napravili hipertoničnu otopinu koju sam ja počeo previjati ranije, tada su već počeli infekcije koncem 9. mjeseca.
naravno to peče strašno. I onda kad su me ranjenici vidjeli da idem ih previjati pa da stane hipertoničnom otopinom su uvikali, evo sad će opet ono da peče. Pa smo se malo i šalili na taj račun. Međutim, puno je rana upravo krasno zacijelilo, zahvaljujući ovo tako jednoj otopini koja mi je pala s neba. Međutim, puno veće mi je bio problem, nego što je ravnateljica rekla, vezmem svaki ruksak, vanjski fiksator. Vrlo brzo se sve to potrošilo na ovoliko ranjenika, pogotovo što je bilo ranjenika koji su imali i po dva ili tri ekstremiteta ozlijeđena. Sjećam se Vlatka, su se šalili pa su govorili da je Robo kapio. Sad je bio u fiksatorima, obje noge, zvijelica, desna ruka. Na koncu, nažalost, je u onoj grupi, kad je došla plinska gangrena, i on zabio plinsku gangrenu i nisam uspio ga spasiti, što mi je bilo jako teško. Plinska gangrena, kad je došla 18. studenog, došao je Franjo sa tu jednom malom grebotinom na ruci, jednom malom tu grebotinom na matici. Došao je od negdje skloništa na previjanje. Ta lijeva ruka mu je bila crna otprilike kao i moje odijelo. On je bio sam mokar, gorio od temperature, klasične sepsi, tahikana i tako dalje. Kad smo pipnuli tu ruku, osjetili smo da podsketa. Jedino što je moglo biti, to je plinska gangrena. Za vas koji niste medicinari, plinska gangrena ima inkubaciju 3 do 5 dana. U tom trenutku je bilo negdje oko 400 ranjenika u tom dijelu bolnice, naravno svi sa otvorenim ranama koji se rijetko previjaju. Praktički mogli ste očekivati za tjedan dana epidemiju koja bi ispraznila bolnicu, ali na onaj loš način. Jedini lijek je bio amputacija. Nikad u životu vidio, pročitao, niti mi je iko pitao, učio, pokazivao kako se radi amputacija ruke. Ja sam mislio da će se to završiti visoko negdje na nazlatici, međutim, bilo je nisko, pa sam išao na još gore. I molio Boga, listao u glavi neke knjige iz anatomije, gdje je, koji je živa zvije, koja krvna živa, kako to napraviti. A to sve smo radili u prostoriji za rengen, na jednom pokretnom stolu za snimanje koji je bio pokretan, jer nije bilo struje da se zakoči. Marko Matić, koga je, ne znam, malo prije spomenula, se dragovoljno javio i sjeo dolje ispod tog stola za slikanje, držao tijekom čitave operacije rukama taj stol da se ne pomiče i na njega je curilo sve ono što smo ispirali, i krv, i hidrogen, i novi, sve ono što je tijekom operacije se slivalo. On je junački izdržao do kraja. Agneza i ja smo, i Željko Jelinčić, krenuli u tu, ja mogu reći, avanturu. I se jednostavno plinska gangrena morala zaustaviti. Na koncu, nemate salvera, nemate elektrokautera, nemate pametnog čovjeka, asistenta koji je to ikad u životu vidio i dao vam nekakav savjet. Dakle, jednu lampu koja nije operacijska lampa, koju su vam opalili, da vidite bar nešto. Na koncu nekako sam ja to napravio. Treći dan, idem obić Franju kaže, život bi dao za hladno pivo. Tad mi je sve slamalo i rekao sam, bit će dobro. Franjo je bio prvi od njih 11 koji su dobili plinsku gangrenu. Njih troje preminulo.
Osim Vlatka, kako sam spomenuo, preminulo su još dva civila koji nisu pristali na amputaciju. Ono što je najvažnije, zaustavili smo epidemiju, spasili smo ranjenike, a da ranjenici nisu ni znali što se u stvari događa, što je jako bilo bitno. Da smo te operacije krenuli raditi i za ponoći, na to god nismo sve napravili, da bi sutradan mogli to sve to stalo, a da niko od ranjenika koji su bili u bolnici nije saznao o čemu se radi. Međutim, kažem, nedostatak vanjskih fiksatora, ovo što je ravnateljica rekla, ne možete čovjeku spasiti ni ruku, ni nogu, ni zjelicu, ni ništa bez tih metalnih čuda. Dobijete jednu punu kutiju unutra željezarije. Zašto sam crtao? Zato što svaki prijelom traži drugačiji vanjski fiksator. Vi morate biti umjetnik, a ja to nisam. Kako složiti nekakvu priču da tom čovjeku složite najbolju priču, najbolju konstrukciju fiksatora, da mu ostane ta ruka, da mu ostane noga, da se može previjati, da možete mu gledati ranu. I onda jednog dana dođe doktor Njavro i kaže, evo ovo je Pero, on je predsjednik stroja u Borovu, on recimo šta ti treba. Onda sam ja čovjeku pokazao prilike šta bi mi trebalo i on je koliko treba, rekao što više. I onda je on nakon nekoliko dana donio gomilu te željezarije negdje iz Borova, iz Orlice, što je meni bio strašna pomoć. Međutim, to je brzo otišao. Onda sam počeo izmišljati neke kombinacije sa gipsom, pa ako vam je negdje u sredini podkoljenice, pardon što pokazujem na vas, stradala noga, onda stavite gips skroz od ozgo do dolja, tu gdje je rana, tu stavite otvoreno, pa stavite sa strana one metalne kramerove uzloge i onda preko toga još gips da ojačate, da to date bar nekakvu stabilnost, a rana da bude koliko toliko otvorena da je možete previjati i kontrolirati. Međutim, nije samo to u Juri bilo, često puta se znalo dogoditi da doktor Njavro operira trbuh i onda dođe ozljeda prsnog koša, dođe ozljeda nekakve krvne žile, nikad u životu to ni vidio nisam, ali morate ići, morate raditi, morate naći tu krvnu žilu, staviti nekakav tamni instrument, zaustaviti krvarenje, da ne iskrvari zbog tako jedne, recimo, male ozljede. Evo sad mi je upravo pala na pamet jedna priča o jednome branitelju koji je bio jedno 2 metra visok, sto i nešto kila ljudina, mlad, 18-19 godina, koji mi je nekoliko puta dolazio, te ga pogodi Gerer u ruku, te u nogu, te ga okrzne metak tamo, pa kaže, zašto stalno mene preko, pa vidi koliki si, ne mogu te promasiti kad si tako veliki. Jednog dana dolazi na vrata tog našeg hitnog prijema i kao bebu nosi ovako branitelja jednoga i hoda po hodnicima i viče, dio doktor da mi spasi Franju. Ja naleti na mene, koji sam svaki put prije toga, ja pogledam Franju, imam jednu veliku ranu na prsnom košu. I on onako stajao i ja sam, dok je on stajao, uzao napravim utorak od drenažu, to vam je jedan dren koji morate ubaciti u prsni koš da se evakuira sa ovom krv koja ga jednostavno guši. I u tom trenutku kad je potekla krv dolje, kad je rano počeo dobijat boli, kad je počeo udahnut, a ovaj je pao, ja smo ga jedva držao, njega podigli da ne padne Franju, Franju je naravno ostao živ i zdrav. Nakon toga, ali to su neke lijepi trenuci kojih se volim sjećati, ali bilo je puno i onih drugih tužih, pretužih. Možda će, ne znam, nešto spomenuti, pa...
Nešto kažete vi iz vaše perspektive današnje, što bi rekli Nezi Aleksijević prije 30 godina kad ste... Jako je teško razgovarati sa samom sobom i to nikad nisam mogla. Iako sam to pokušavala masu puta, ali pa recimo da kažem da mnogi velikani hrvatski su sanjali hrvatski san i nisu ga dosanjali. A ti si sretnica Agneza koja ga je dosanjala, živi ga dostojanstveno, brani ga domoljubljem i dalje kao što si do sada radila i brani ono što je krvlju ispisala. Ispisala si najljepše stranice humanosti, da, nad ljudskim naporima i požrtvovnošću. Eto, možda da se prisjetimo naših kolega, prijatelja. Vi ste napisali pjesme posvećene dr. Juraju Nabi i gospodinu Marku Mamiću. Evo, puno ima naših, ja bih kazala, braće ratne i prijatelja. Mi smo sad evo izgubili, ja sam danas planirala, ne mogu to pročitati, pjesmu koju sam napisala našem prijatelju, koga smo neki dan ispratili. Svaki dan nas je sve manje, ali nemam još tu snagu, još me boli to jako, pa neću oštefu, ću ostaviti to za našu promociju i nadam se da ću uspjeti zbirku završiti ove godine za 17. koji ravnateljica već sprema lagano. I do tad ću, nadam se, smoći snagu i pročitati obratice Štefu koji bi sigurno danas ovdje bio s nama. Pa će ovaj put govoriti doktoru Njavri i svakako Marku Mandiću i u biti misliti na sve ostale. Evo. Kad sam kod zbirke, ja sam negdje napisala već 80 nekih domoljubnih, rodoljubnih pjesama i kažem, evo, nadam se da ću završiti tu priču negdje tamo do 17. studenog. Doktora Juraja Njavru, moram što kazati, da sam doživljavala kao oca, kao što i doktoricu Vesnu Bosanac doživljavam i dan danas kao svoju majku drugu. Tako i doktora Njavru kao drugog oca. Pjesma se zove Svi smo mi Jura i Njavru. Heroj jučer, danas, sutra i za neka nova sutra, kojima ćemo se buditi i prošlosti suditi. Uz njega smo učili, po najmanje se mučili. Na sve nas je pazio i riječima hrabrio. Nadom nas hranio, Hrvatsku sanjao, bolje sutra obećavao i nije se prevario. Cigare i vruć kruh od Lidije Njavru nam donosio, time se ponosio, dobri naš duh, tih kao muk. Dogovorili se kako ćemo u Hercegovinu poći i doživjeti hercegovačke ratne dane i noći, njima našim iskustvima pomoći. Heroj herojima ode i ostavi nas, da čuvamo hrvatski san koji smo zajedno snili, hrvatski narod umili. Hvala, dragi Jure, mi i dalje živimo vukovarske bure. Počivaj u miru, a mi ćemo i dalje u onom našem hrvatskom žiru. Njegovati Hrvatsko i tvoje ime, ponositi se time, kazivati da smo te znali i da si legenda koju treba svaki Hrvat da slavi. Sljedeća pjesma koju sam pripremila je prijatelju Marku Mandiću, koga sam spomenula. Marko se vodi nestalim, to sam spomenula, uz Ivana Baranjeka. Tako da, evo, sa posebnim, isto tako, s posebnim dubokim poštovanjem ću govoriti o malom Marku Mandiću. Prijatelju Marku Mandiću. Marko je hrabar i odvažan bio, a tako mio. Uvijek je snio o lijepoj našoj i promišljao o sudbini vašoj. Želio da u slobodi snivate i da nas pitate što smo proživjeli ovdje, ali ratne snove ostavite nama, a mi ćemo ih 18. studenog pričati vama.
2. svibnja 1991. u Borovo selo otišao vozilom saniteta sa Zlatkom i Vesnom. Bilo je tijesno. U Borovu selu nisu bili na prelu, nego pustiše suzu vrelu, gdje naši dečki upadoše u zamku i srpsku varku i osta smo u mraku. Ubiše nam mladost, ubiše nam radost. Htjeli su pomoći svima vama da se okonča borovska tama. Bio je naš Marko drag, nije ostavio trag, ali imamo sjećanje na heroja i na tvorca, bratstva i hrvatstva. Evo, Sinča, bih se spomenuo da se cijela ova situacija koju su doživili kao djete na neki način oblikovalo čovjeka kako jeste danas. To nekako i čini patnja, čini nas zahvalama za ono što imamo, što možda često uzimamo zdravo za gotovo. Što još primjećujete sada u sebi kao odraslom čovjeku što vas je na neki način formiralo, odnosno to iskustvo teško koje vas čini danas čovjekom kad prinjeste ocem svoje djece, suprugom? Pa evo sada baš kad ste me kao organizator i pozvali da se udavim na ovoj tribini, sam možda malo više intenzivnije razmišljao o tim trenucima i evo sada kada slušam svjedočanstva uvaženih gostiju tribine, kada čujem dakle, što su oni sve prošli, što su vidjeli i što su iskusili, iz ove perspektive to dijete, kažem, 7-godišnje, je vidjelo neke stvari koje ja mislim i ne želim, vjerujte mi, niti jedno dijete tu na ovom svijetu da vidi, ali kada gledam, dakle, sa odmakom na tih 30 godina, odnosno točno 30 godina, mislim da na neki način, kada vidite ono najgore, a rat zaista budi i najgore i najbolje u ljudima. Ne znam da li ćete to shvatiti, ali najgore su oni ljudi koji su činili zvjerstva, a najbolje su ovi tu ljudi do mene. Znači, i kada to vidite, sada je od 2021. godine, u ovim najakvim teškim vremenima, možemo reći ne samo za Hrvatsku, nego za cijeli svijet, što bi rekao vjerojatno i 7-godišnjem Siniši 1991. godine, i ovo će proći. Dakle, prošao je Domovinski rat, dogodilo se to što se dogodilo, ali svaki osmih djeteta, svaki osmih Vukovarca koje vidim na ulici, evo i gosti ove tribine i posjetitelji, neke od njih i znam osobno, znaju me kao osobu koja se nikada ne predaje i kada je teško, onako, kada pomisliš da imaš dva puta, imaš lakši i teži put, ja kažem, ja idem, ne idem onim težim, nego idem jedinim mogućim putem. Imao sam zaista priliku otići iz Vukovara, ne znam, ako mogu reći da bi mi bilo bolje u tom nekakvom financijskom ili drugom pogledu, možda i bi, ali kad sam otišao u Bjelovar kao prognanik, tamo sam ja proveo ono nekako mladenačko razdoblje, djetinjstvo i mladenačko razdoblje, iskusio prve ljubavi, neke prijatelje s kojima sam dan danas dobar, ali kada dijete od 8-9 godina sanja Vukovar, dakle grad u progonstvu, sanjam Vukovar i čekam da se vrati. I kad mi je dolazio djed u posjet u Bjelovar, mamin otac i majka, nažalost, oni su sada pokojni, djed je bio ovako dosta osebujna osoba i često kažu da njemu naličim, da sam mu dosta sličan. On je rekao, a tada evo, kažem, nisam to shvatio, kaže da mi se samo vratiti u svoje selo, u Berak, da mogu tamo umriti. Onako sam mislio kao dijete, pa dobro dida, evo ti sad govoriš o smrti, želiš umrijeti. Onako, jel, nekakva djetinja logika, sve jedno gdje si kad umriš, jel, djete pokopaju, ali evo kažem, sada to nekako shvaćam. I volio bi, evo, i kao što sam ja ostao u Vukovaru, na neki način trudim se da danas, jel, budem dio toga grada, na neki način radim i u turizmu, bio sam i novinar, i nekako shvaćam sebe i ostale ljude koji su
u tome kao nekakve prezentere grada Vukovara i vjerujte mi, niti jednog, ako možemo tako govoriti o pravim Vukovarcima i herojima obrane Vukovara i ratnim herojima, nikada nećete čuti ružne riječi. Ali to je zaista, evo ja kažem, događaju se razne stvari, ružne stvari, ne samo u Vukovaru, nego i u okolici, i u cijeloj Hrvatskoj, ali ljudi Vukovarci, evo, zašto kažu, kada nas posjeti iz drugih krajeva Hrvatske, kaže, vi ste uvijek nasmišljeni, vi ste uvijek spremni pomoći, uvijek, ne znam, prije ovih nesretnih vremena, čak i onako često mi se šalili, kažu mi ljudi, kaže, čim dođem u Vukovar, svi me ljube, kao da se nama 10-20 godina, osobu sam prvi put upoznao, ali upoznao. Jednostavno, to je nešto što je tu, ja vjerujem što će ostati i sjećam se, baš to je ratne 1991. godine u bolnici, jedan mladić, Golobradi branitelj, evo kažem, vjerojatno 18-19 godina koje je mogao imati, to nikada, evo, tu rečenicu neću zaboraviti, stao je ispred mene, ja sam ga onako kao dijete gledao i rekao je, i ovo će proći, vjerujte mi, nikad vojska nije pobjedila narod, pa neće li sam. Da li će neko govoriti o padu Vukovara, o prognaništvu ili ne znam čemu, ali nismo poraženi. Evo, ja mislim da mi nismo poraženi i svi mi koji tu sjedimo, i Vukovarci, i gosti, da to ne mogu shvatiti kao poraz, jednostavno izgubili smo možda bitku, ako se to isto tako može nazvati, ali pobjeda je i povratak u Vukovar i rad. I kada vidite ljude, evo, bio sam, kažem, često u Vukovarskoj bolnici, ovako kada sam bio novinar i slikao, fotografirao bebe, novorođenčadi, i kada vidite te osobe koje su doživjele tolike strahote ratnih ili 90. godina, i onda vidite da su te osobe iste zaslužene, tako kažem, za taj novi svijet, novi život. I često me, kažem, i mame su me znale zaustavljati mlade, onako, joj, molim te, zahvali tvojoj mami, puno mi je pomogla, bilo mi je teško u rodilištu, jednostavno, mislim da je to nešto što trebamo gledati, pogotovo u ova vremena, izazovna su vremena koja nisu, jer 90. su bile izazovne, izazovne su i sada, ali mislim da ako budemo gledali zajedno nekakav smjer i put, i kao što su uvaženi gosti spomenuli te 91. godine, bilo je to ljudi različitih nacionalnosti, sjeća se kao dijete, dakle taj ranjenik koji je bio iz, ovaj, da tako kažem, protivničke vojske i iz vojske okupatorske, za njega su ovi ljudi jednako skrbili kao što bi skrbili, ja vjerujem, za nekoga njima bliskog. Tako da mislim da je to neki put koji danas moramo gledati, i ako nas je, evo, kažem, ništa to loše naučilo, odnosno ako nas je išta to loše iskustvo naučilo, a vjerujte mi, bilo tko je iskusio rat više nikada ne želi vidjeti, ne znam, ja niti ne volim gledati ratne filmove, danas stvarno sam filmofil, ali ratne filmove ne uživam gledati, jer kada vidite tu svu patnju i bol uživo, ne želite je ponovno iskusiti. Zato mislim da ovaj Vukovar danas, koji je, nažalost, previše mladih otišlo iz grada, ali evo ja kažem, ako me netko možda može shvatiti, ako ne može, da moj otac je branio Vukovar i njemu slični branitelji, 91. godine ga je branio s puškom, ja mislim da ga mi moramo braniti tako da ostavimo njega. Evo, to može nekako biti i zaključak, najavili smo da će tribina trajati sat i pol. Možda samo još kratko završne riječi. Gospodin Đurić je na neki način ovo mesažao tu jednu pouku koju Vukovarska bolnica nosi u sebi za nas, ali i za buduće generacije. Pa možda, dr. Zagosanac, možda nekoliko riječi, evo, što poručiti? Što je ono što, čemu nas je Vukovarska bolnica naučila? Pa evo, mi se trudimo, kao i 91. tako i danas, svojim iskustvom, svojim stavom, svojim moralom, svojim etikom, učite ne samo svoje mlade kolege koji nam dolaze raditi u Vukovar, nego educirati i sve studente medicine koji nam dolaze i mlade ljude. Da svako u svojoj struci treba dati maksimum
da nauči struku, ali moral i etiku, pogotovo mi medicinari, imamo u srcu da smo to predjelili za odzvanje i tog se treba uvijek držati i nikad neću skrenuti sa bilo kojeg puta. Ja znam kad smo se vraćali, onda su mnogi govorili, pa kak se vi usudite tamo ići, pa tamo su oni koji vas mrze. Ja sam rekla, no, nema problema ni za moje kolege, ni za mene. Ne znamo nikakve osiguranje, ni vojna, ni policije. Mi možemo uvijek dignuti te glave proći kroz naš srušeni i ranjeni brat, jer znamo da nikog ne nismo skrivili, nego smo svima pomagali. I tako da smo malo došli među prvima, 96. godine, prvi put njako ja sa kolima svjetske zdravstvene profesor Petrankom, a 97. zatim svi malo pomalo počeli ponovo čistiti naš grad, raskrčivati ruševine grada i bolnice. I evo, zahvaljujući ne samo nama, nego svima, Vukovarcima i celoj Hrvatskoj koja nam je dala podršku. Mi danas imamo lijepi obnovljeni grad i tu našu zapravo moralnu, etičku poruku šaljemo svim mladima. Da treba cijeniti dobro ljudima, treba prokazati loše i moramo se držati svog časnog puta, struke, morala i etika. Jer je to naš umam, to je ono što u našim genima, to ono što smo u obitelji dobili, što smo dobili od naše školovanje, od naše ljudi i što sad imamo. Da sam se cijeli čisto pitanje vama, neka zaključna riječ, pouka. Ja ću kazati završnu riječ, ali mi dozvolite da se obratim sa pjesmom za kraj koja je upućena svim našim ratnicima. Ja sam ih nazvala ratnici ponosa. Sigurno da ono što bi ja za kraj kazala kratko i jasno, da sretna sam i zadovoljna što sam bila dijelić povijesnog trenutka kada se stvarala Republika Hrvatska i što sam radila u bastionu humanizma i medicinske etike. Ako dozvolite, ja pročitam pjesmu. Pjesma ratnicima ponosa, glas izgubljene generacije. Moje noćne more prizivaju zore, da što prije svanu, da se radujem novom danu. Te noći nisu mi bliske, zadaju mi udarce niske, od kojih ne mogu da se branim, sama ću sebe u snovima da ranim. Moje more krenu u ponoć kada vidim kirušku ekipu koja plače, navlači rukavice. I vidim boru i svi molimo Boga da dočeka zoru. Gangrena plinska na nozi mu prijeti, pitam se zar će 18-godišnjak mijeti. A sada vidim Franju, ostaće bez ruke, kažu. Ma lažu, rana ulazna je mala, zar bi zbog nje ruka pala? Kažu doktor Zoran Aleksijević, to je jedini spas, da uz nas ne preživi tamo neki gas. I za 3 dana, kaže Franjo, život dajem za pivo, a ekipi kiruškoj nije. A onda nam dođu ratnici sa sajmišta HOS-a, ratnici ponosa. Na žrtvu i patnju bili su spremni u toj hrvatskoj vremi. Nisu poznali uzmak, i kada dođu na trenutak predaha i čašu priče, a neko viče, sokol i sinja vas je volio, te kroz šalu postrojio i čašu vode molio. Odlazeći, kaže, predite mi ranu koja ne boli, stavite na nju ako želite i morske soli, koju možda okusit više nikada neću. Bog ljudi, poželite mi sreću. I kada te dečke vidite, se postidite, dobijem snagu mušku, dođe mi da uzmem pušku. Ali doktor Jura Hinjavro kaže, ne, vi ste potrebni ovdje, oboje.
Ali ja bih na prvu crtu, ja bih ginula i u nepovrat se vinula. Onda donesuše mladu curu u gardijskoj odori, ne može da govori. Što se zbilo? Doživjela šok dok je bila u rovu, tamo negdje u Minskom polju. Tenk prešao iznad nje preko rova, još jedna mora. Poklonila mi krunicu mira na komadiću papira, da me molitva čuva od zla koje prijeti. Srce me boli kad me na to podsjeti. Čuvam je, iako danas blijedi. I sada vidim ranjenog Stjepana Antolića oči iz kojih se strah u transporteru prema Sremskoj Mitrovici toči. Proživjeli i preživjeli smo onaj transporter i Mitrovicu preko Šida skupa i nikad nećemo zaboraviti kaldrmu tog puta. I tako mojim morama kraja nema i onda opet dođu noći, bojim se sklopiti oči. Pitam se kuda ću opet poći. Možda me Orhan Merit zove, a moje misli ne znam onako plove. A možda Ljilja Mandić pati, moli Boga da se Marko Mandić vrati. A Senka Vuko moja draga, hrabra ta mala, paketić hrane mi dala, baš kad mi je razina šećera pala. Priča ova nema kraj, živite vi ovaj hrvatski raj, a ja ću živjeti moj mrak i pisati vam što se događalo tada, da ne zaboravite nikad. Hvala. Doktor Aleksijević, koja je vaša pouka? Što bi rekli, koja je to pouka čovječnosti Vukovarske bolnice koje ste liječili civila svih nacionalnosti, hrvatske branitelje, ali i neprijateljske vojnike, jednako samo prema pravilima trijaže? Nakon ovakve Agnezine pjesme se otvaraju čitav serijal priča, događanja, ljudi, sudbina koje smo proživljavali, nije te mnogo šlako razgovarati nakon toga. Ali, 93. godine primarius Kučić, šef kirurgije u Dubravi, mi je nudio da ostanem u toj bolnici, da budem voditelj ortopedije, da nudio mi stan preko puta internacionala. 97. godine profesor Matovinović mi nudio da ostanem u Lovranu, nudio mi stan da ostanem. Ja sam u bolnici rekao jednu stvar. Moja misija životna nije gotova. Biće gotova kada se budemo vratili u Vukovar, kada budemo napravili novu bolnicu, kada budemo primili mlade ljude, kada im budemo ispričali što smo sve radili i kada im budemo objasnili kako da oni budu bolji od nas. Ja mislim da smo to. Hvala vam na tome. Hvala vam, dragi sudjeni iz tribine, što ste podijelili ovo sve s nama danas, pa je toliko je toga trebalo puno vremena da se to sve ispriča, ali ovo je dobar put i što će ostati zabilježeno i za one koji nisu mogli danas biti s nama. Hvala i svima vama koji ste došli. Rekli smo da je tribina, imali možda neko pitanje koje bi silno želio postaviti nekog od naših gosti večeras, odnosno danas i još večer. Već 1991. Matko Marušić i Ivica Lučak su objavili vaša sjećanja iz bolnice, prevedena su na engleski i tada ih je cijeli svijet kroz Croatian Medical Journal mogao čitati. Mnogo godina kasnije, 1992. već izašla prva knjiga, ja sam nakon Domovinskog rata prvi put od 2014. došao u Vukovar. Sve ovo što ste govorili, preko Andreje Hebranga i svih drugih, vjerujte da su svi hrvatski liječnici, svo zdravstveno osoblje nosilo u srcu zajedno s vama. Vi ste već tada za sve nas bili heroji čovječnosti. Nitko do vas nije učinio toliko za svoje bolesnike kao što ste vi u ta tri mjeseca koja ste boravili ovdje u tom ratnom vihoru pod granatama i ti
kao dijete. Dok si govorio, meni su suze curile, jer se sjećam i moje majke koja je bila medicinska sestra i koliko sam dana s njom provodio u dežurstvu. Nakon mnogo godina, evo sad je 30 godina, reterirajući na tvoje riječi, Vukovar za nas nikad nije pao. Vi ste za sve nas, ne samo heroji čovječnosti. Vi ste putokaz humanosti, morala, medicinske etike, ne za onu generaciju koja vas je naslijedila, nego za sve generacije koje će u Hrvatskoj obavljati bilo kakvu zdravstvenu djelatnost. Hvala vam za ono što ste dali prije 30 godina. Hvala vam za ono što dajete u ovih 30 godina i nadam se da ćete i u budućnosti ostati putokaz humanosti, čovječnosti u ovom svijetu koji je, kao što ste vi lijepo rekli, nekada i razčovječen. Čast mi je bila biti danas na ovoj tribini, slušati vas i prisjećati se što ste sve prošli da bismo mi danas ovako slobodno, sigurno, hrabro koračali, ne samo mi, nego i naša djeca i naši unuci. Još jedan put čestitke na ovoj organizaciji. Ako netko još ima pitanje neko? A mislim da možemo zaključiti. Hvala vam lijepa što ste došli. Ovo nije kraj, ovo je samo službeni kraj. Domjenak i na terasi, tako? Tako. Tako da, evo, onda se mogu poštivati epidemiološke mjere, možemo se još podružiti, nekako malo porazgovarati. Hvala vam još nekako što ste došli. Hvala što ste došli.